Ove subote 3. kolovoza u Fažani će se održati 50. jubilarno izdanje fešte od Srdela, najstarije ribarske fešte u Istri. Počela je zapravo još 1972. godine pod nazivom Ribarska fešta. Dvije godine kasnije, 1974. dobiva svoj sadašnji naziv Fešta od Srdela. Srdela kao glavni simbol Fažane vidljiva je na svakom koraku. Nekadašnja tvornica za preradu srdela ostavila je duboki trag. Tu je i park srdela na Fažanskoj rivi koji predstavlja pravu galeriju na otvorenom, kao i škola soljenja srdela, pa i ugostiteljska ponuda mjesta u kojoj ova plava mala ribica zauzima posebno mjesto. Organizator manifestacije je općina Fažana. Općina Fažana organizira ovu subotu 3.8. Fešta od srdela, najznačajniju manifestaciju općine Fažana koja se održava od 1972. godine. Tema fešte je srdela koja je nekada bila tradicionalno hraniteljica našeg stanovništva, ali fešta srdela je poznata znači, na nivou naše općine, ali i cijele županije kao tradicionalna manifestacija koju pohađaju mnogi i stanovnici i naši gosti i turisti. Organizira se zajedno sa nogometnim klubom Mladost iz Fažane. Naravno, i ova će se fešta od srdela odvijati uz bogat zabavni program. Što se tiče ovoga kulturnog programa, glavna zvijezda večeri je Luka Ničetić na glavnom trgu ispred crkve, a kao predgrupa bit će šlag, bi rekli, na tortu za strane ove, performance Abe, Abazija, znači jedan lijepi koncert, original performance Abe sa svim Abinim hitovima. Po svim ovim našim manjim trgićima bit će isto muzike, znači ovdje na ljetnoj terasi MMC-a Fažana nastupa naša stara poznata grupa Arsenal iz Pule. Na župnom trgu će nam biti ovaj Dos Lunos Ekvadorci, koji isto vrlo rado posjećuju sve fešte koje su u Fažani. Na Titovoj rivi, pored Sidra, bit će duo mot. U ulici Boraca, gdje su štandovi, biti će Rile, poznati isto harmonikaš, ljove turista, pjevač. I kod spomenika Mati Parlovi bit će duo Sunrise. Tako da pokriveno je kompletna Fažana sa događajima, sa muzikom. Tu su nezabilazni klaunovi, ovi ulični zabavljači na štulama, tako da trebalo bi biti kao i svake godine veselo, a sve će kulminirati u pola noći točno sa velikim vatromet koji je isto naša jedna tradicija dugi niz godina. I pozivamo sve neka dođu, neka uživaju i nadamo se da će ih vrijeme poslužiti.